Čujete, malo se okrenite, čujete, hajde malo. Hajde, ej. Sve iza leta. Jebi ga. Čuo? Kad te čuo u šake, ja tam bio. Da, čuo, novi. Tako, tako. Bliže ih. Amir, ti treba inače doći ovdje prvo da vidiš da kažu brojitro, pa da i na televiziji prikazi odmah, molim. To je ti momčina. Jesi ti mladić, molim? Kako se osjećaš onako, osjećam se onako, osjećam se. i radi. Radi. Ovako kako sad doveći jednu djevojku, kako je smjesio, kako je Akija, ako je takta pozicija, ako je strelom, onda ne treba čekati. Svoje naše gore, Mene ja očekaj to vidje. Osman ne smije, on ima govori, sad je on drugom krenutio. Sutra na televiziji. Nemoj ne smiđao, ženi. Moj ti, Avile, ja to vidim. Da, znaš. Ti, Biće poskoro. to gore vikaj. Smiley. Biće kolor, samo. Snimamo ovu. Kad će biti Zuru je. Ne vidim urku, gledam. A moj, da vi, ovo bira ko će prije. Pa nema, drugo je do skoro. Nema dobro je se zdravo. To je to kilo.
hoćete u biti imanje. Merhaba. Bravo, hvala. Ti skilak. Slovi se nerva od nje, slovi se od nje malo. Czego? Koja? Aha.